Rekonstrukcija prometa u Zaprešiću zbog južne obilaznice, radovi u Jurmanovoj i Kolodvorskoj. Nikad veći rast cijena goriva, Eurosuper 95 u posljednja 4 dana skuplji za 57 lipa. Srednjoškolci proširili znanje o domovinskom ratu. Zahtjevi za upis djece u vrtić predaju se od 4. do 15. svibnja. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Nakon 20 godina obećanja, lani je počela izgradnja dugo očekivane južne obilaznice. Četverotračna prometnica vrijedna 71 milijun kuna trebala bi rasteretiti gradske ulice, a smanjenju gužve pridonijet će i podvožnjak ispod željezničke pruge. Zbog južne obilaznice krenuli su radovi i u obližnjim ulicama. Radovi na južnoj obilaznici u punom su jeku, no gradi se i u blizini buduće obilaznice, to jest u Jurmanovoj i Kolodvorskoj ulici. Za 15 mjeseci očekuje se završetak prve faze radova, a to su... Izlazak na Jurmanovu, to je prva ulica koja od dakle, željezničke pruge, odnosno od prelaza ovdje preko pruge u Zaprešiću, ide na ulicu Maršala Tita. Prvi najveći iskorak bit će spajanje na Starčevićevu, kaže gradonačelnik. Što znači da će zapravo gužve u Zaprešiću nestati. No doći će i vrijeme za potpuno zatvaranje Kolodvorske, koja je trenutno tik uz temelje južne obilaznice. No njeni stanovnici nemaju razloga za brigu. Kad se zatvori Kolodvorska ulica, onda ćemo napraviti jedan bajpas po gradilištu, odnosno iza gradilišta, koje će omogućiti stanovnicima da idu dakle, ulicom Miška Šestana, izađu na Petrekovićevu, a to su ove uličice iza Bašće, odnosno iza željeznarije ovoga za lokalne, za nas lokalne, mi znamo gdje je to. Dakle, onda se uključuju na ovu ulicu koja sve ide prema tržnici ili izlaze tu na Maršala Tita na semafor. A Jurmanova nije zatvorena samo zbog obilaznice, već i gradnje trgovačkog centra. I ta Jurmanova ulica će biti u neko vrijeme kada se budu radili radovi na obilaznici, usmjerena, odnosno cijela Maršala Tita će usmjerena biti tu na Jurmanovu, na D225, pa onda ovoga prema Zagrebu, no međutim to će se sve odigravati u idućih 10 mjeseci. Dakle, promet na samom izlazu iz grada, posebice u Jurmanovoj i Kolodvorskoj, bit će nešto teži idućih mjeseci. No nakon konačne izgradnje južne obilaznice, očekuje se znatno smanjenje prometnih gužvi. Riječi ministra Gordana Marasa kako ne bi trebalo doći do poskupljenja goriva nakon povećanja trošarina nisu se obistinile. Litra Eurosupera 95 u posljednja 4 dana skuplja je za 57 lipa, što znači da se cijena kreće oko 10 kuna i 15 lipa. Ovo je najveća cijena goriva od početka studenog prošle godine. Prosječni spremnik od 50 litara danas je skuplji za čak 28 kuna više nego prošli tjedan. Dodajmo da će pušači od danas izdvojiti koju kunu više za cigarete, ovisno o proizvođaču. Učenici ne znaju mnogo o domovinskom ratu, opći je zaključak. Zbog toga su učenici iz Zaprešićke srednje škole imali priliku iz prve ruke doznati o političkim prilikama koje su dovele do raspada Jugoslavije te samom tijeku domovinskog rata. Predavanje im je održao umirovljeni general Rudi Stipčić. General Stipčić se rado odazvao, kako sam kaže, zbog preslabo obrađene teme domovinskog rata u udžbenicima, kojom bi učenike trebalo bolje upoznati. U ovoj pripremi za ovo predavanje koristio sam neke vaše udžbenike, neke koji u stvari govore i o vrlo šturo i vrlo kratko i ne obrazlažu ono što je najvažnije, a to je da se objasni zbog čega je taj rat nastao, da li je i kako, zašto je bio pravedan, zašto je bio oslobodilački i zašto se taj rat mora tako i tretirati. Sa slabom zastupljenošću teme domovinskog rata u školskoj literaturi složili su se i sami učenici. Da, definitivno. Znači, evo, sjećam se iz drugog razreda, imali smo svega stranicu i pol, možda dvije o domovinskom ratu. To su bile neke osnovne stvari, tipa pad Vukovara, obrana Dubrovnika, Oluja i tako. Mislim da bi trebalo biti znači, više zastupljeno i podrobnije objašnjeno. Da, definitivno. Pa evo, prvenstveno, ja sam osobno mislio da je Oluja sama operacija Kninasa, kad sam vidio da je to puno veći teritorij, sam šokiran. Predavanje je organizirao Odbor za branitelje Gradskog vijeća Zaprešić u suradnji s Udrugom roditelja poginulih branitelja. Nadaju se da je to samo prvo u nizu, te da će se i druge škole zainteresirati za slično predavanje. Pa ja smatram da treba više škola, mi smo u pregovorima još sa dvije osnovne škole i ja vjerujem da će sve biti u redu i negdje za tjedan dana ćemo već biti u osnovnoj školi gdje ćemo isto tako predavanje održati i smatram ga korisnim i djeca zainteresirana. Ja moram reći da na ovom predavanju se nije ni muka čula, stvarno je bilo su djeca zainteresirana za ovo predavanje.
Definitivno da. Znači ovako, evo, više sam naučio sad na ovom predavanju nego što sam učio možda na satu, jer dosta nas i tako i onak ne pazi. Ono, ovak na predavanjima bi se dosta više poučilo, saznalo o vojnoj povijesti, o tipa operacijama, to baš ni udžbenicima, i mislim da bi da, dobar projekt bi bio. Učenici su imali priliku postavljati pitanja gostima te kratko popričati sa njima. S predavanja odnose brojne dojmove. Osobno, pjesma od ove poginule majke branitelja, to što sam osobno upoznao generala, i to mi je, ne znam, velika čast pružiti ruku nekom koji je dao praktički svoj život za domovinu. Ja smatram da ću možda čak i upast u vojnu školu tu u Zagrebu, tako da ovo je jedno vrijedno iskustvo bilo, pričanje sa generalom. Predavanjem su učenici stekli bolji uvid u to turbulentno razdoblje naše povijesti, iz prve ruke, što će im sigurno dobro poslužiti kao dopuna znanju stečenome u školi. Od 4. do 15. svibnja možete predati zahtjev za upis u dječji vrtić najbliži vašem mjestu stanovanja. Tako u Maslačak ili Vrtuljak predajete potrebnu dokumentaciju, a cijena ostaje ista kao i prošle godine, dakle 595 kuna. Za početak je potrebno prikupiti sljedeću dokumentaciju: zahtjev za upis, rodni list djeteta, uvjerenje o prebivalištu, preslike osobnih iskaznica i uvjerenje o prebivalištu oba roditelja. Isto tako trebate dostaviti zapis o radno-pravnom statusu, kao i nalaze o postojanju teškoća u razvoju djeteta i preslike dokumenata kojima se dokazuje neka od prednosti pri upisu. Zahtjevi se predaju u dječje vrtiće Maslačak i Vrtuljak od 4. svibnja do 15. svibnja. Cijena vrtića ostaje nepromijenjena. Cijena vrtića u odnosu na prošlu godinu ostaje nepromijenjena, dakle sudjelovanje roditelja u financiranju iznosi 595 kuna. Za drugo dijete cijena se umanjuje za 20%, a za treće, odnosno svako sljedeće, cijena je smanjena 100%. Rezultati upisa djece u pojedine programe bit će objavljeni na oglasnim pločama dječjih vrtića do 5. lipnja 2015. godine. Javorije će biti struje sutra od 8 do 11, Titosavska i Prigorska, a od 12 do 15 bez struje su ulica Pavla Belasa, Nova ulica, Zdenačka i Praha, također u Javoriju. Policija bilježi samo jedan događaj, no obratite pozornost na obavijest o danima tehničke ispravnosti motocikala, ali i nadzor brzine vozača na dva kotača. Policijska postaja Zaprešić za dan 24. od svih postupanja izdvojila bi jedan događaj, odnosno kazneno djelo krađe, gdje je jedan počinitelj izvršio provalu u mjestu Donja Bistra u jedan objekat. Što se tiče prometnih nesreća, nije bilo evidentirano, a ovom prilikom bi spomenuo i skrenuo pozornost vlasnicima i vozačima motocikla, mopeda, lakih četverocikla i četverocikla, da od 20. do 24. četvrtog se provodi dani tehničke ispravnosti, te tako vrstu vozila mogu dovesti u stanicu za tehnički pregled, gdje će se izvršiti stručna kontrola i pregled, te će se utvrditi tehnička ispravnost ili neispravnost. Osim toga, danas i sutra, znači, na području policijske postaje Zaprešić provodi se preventivna represivna akcija nadzora vozača mopeda, motocikla i bicikla sa ciljem smanjenja broja prometnih nesreća te vrste vozila, kao i ozljeđivanje vozača navedenih vrsta vozila. Zaprešić se priključuje obilježavanju Noći knjige. Gradska knjižnica Ante Kovačić pripremila je bogat program, od kojeg izdvajamo predstavljanje pjesnika Borisa Marune, Borbena Vladovića i mnogih drugih. Noć knjige počet će u 18 sati. A vama, poštovani gledatelji, hvala što ste i danas bili uz naše vijesti. Lijep pozdrav do sutra u isto vrijeme.